Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Nema dobrih vijesti oko nestanka 15-godišnjeg Ivana N. iz Osijeka, koji se je, kupajući se jučer na Dravi, u blizini takozvane Kožare, najvjerojatnije utopio. Do ovoga trenutka dječakovo tijelo nije pronađeno, a ronioci, nakon neuspješne potrage, najvjerojatnije više neće izlaziti na teren, te se sada jedino može čekati da Drava izbaci tijelo utopljenika. Stanari Vinogradske ulice organizirali su danas potpisivanje peticije, kojim pozivaju gradsku upravu da ubrza konačno definiranje namjene zemljišta na kojemu se Vinogradska ulica nalazi. Ona naime jednim dijelom zadire u slobodnu zonu, pa je upitno hoće li to zemljište u GUP biti uvedeno kao mješovito ili samo gospodarsko, što bi u tom slučaju značilo iseljenje, od čega ovi ljudi, koji su većinom i nositelji vlasničkih listova svojih kuća, ponajviše strahuju. Grad Osijek i Hotel Osijek domaćin su 12. Međunarodnog kongresa kardiokirurga. Društvo kardiokirurga prije 13 godina u Budimpešti osnovalo je forum u kojem su aktivni kardiokirurzi iz podunavskih zemalja. Osim bavljenja istom profesijom, ravnopravne članove ovog foruma veže entuzijazam i ljubav prema svom zanimanju i želja za stalnim učenjem, napredovanjem i otkrivanjem novih metoda te praćenjem suvremenih tehnologija koje unapređuju kardiokirurgiju. Upravo iz tih razloga već 12. put zaredom održavaju se kongresi ovih liječnika. Hrvatska je drugi put domaćin, pa je tako nakon Opatije 2002. Osijeku pripala čast ugostiti oko 100 vrhunskih europskih i svjetskih kardiokirurga. Jako je ovih dana temperatura zraka nešto niža, valja vjerovati najavama meteorologa kako se vruće razdoblje opet bliži. Ovo tjedni toplotni udar u hitnoj medicinskoj pomoći u Osijeku osjetili su po tek nešto povećanom broju intervencija, najčešće zbog smetnji kod kroničnih bolesnika. Sa crvima i glistama, laufericama, ovi su ribiči danas pokušali uhvatiti najviše ribe u tehnici lova ribe udicom na plovak. Klubsko natjecanje ribičkog kluba Jug 2 okupilo je ekipu raznoliku po svim osnovama, od najmlađeg kadeta kojemu je tek 7 do seniora ribiča koji je napunio 80 godina. Najbolji ribič kući je odneo prijelazni pehar, a sva uhvaćena riba odmah poslije vaganja vraćena je u jezero, kako i nalažu pravila Hrvatskog sportskog ribolovnog saveza. Iza nas je ugodan proljetni dan s temperaturama primjerenima o ovom dobu godine. Kretale su se od jutarnjih 17 do popodnevnih 27 stupnjeva Celzijevih. Izmjeren je tlak od 1011 hektopaskala i relativna vlažnost zraka od 38%. Sutra slično, u slab vjetar zapadnog smjera.